Vidjeli ste evo kratko kako su Gustav i Ludo zabavljali okupljene ispred centralne pozornice. A ovdje s nama su dečki iz grupe Kocka šećera koja će biti predgrupa Slavonija bendu koji će nastupiti na centralnoj pozornici otprilike od 22 sata. Pa bok! Evo lijep pozdrav dečki. Evo rekli smo znači da vi kroz nekih pola sata nastupate u glavnom šatoru. Kako su očekivanja? Pa očekivamo da će biti dosta ljudi, mada je malo kiša ovo sve poremetila, ali ja se nadam da će biti dovoljno, da se dobro zabavimo. Što će nam svirati večeras Kocka šećera? Svašta, bit će kro pop roka, bit će stranih stvari, uglavnom svašta, za zabaviti ljude najviše. Koliko dugo ćete svirati, sat, vremena, sat i pa pol? Mi ćemo svirati prije Slavonija benda sat, pa će Slavonija bend pa opet negdje sat vremena, uglavnom nekako dva sata, onda ćemo se mijenjati mi Slavonija benda. A u pauzi, a poslije Slavonija benda kad oni završi, pa mislim da će oni zadnji završiti negdje oko 1:30-2. Oko 1:30-2. Da, mislim da će oni zadnji završiti. Može. Termin točan, evo sad nam je negdje 25 minuta. Koja minuta, da? Pa mislim negdje da oko 9, negdje 9 i nešto, ono, vidit ćemo kako oni završe, jer je sad kudovi neki pa ono, vidit ćemo kako oni završe. Evo u redu, imam jedno pitanje dečki za vas, vi ste kocka šećera, da li znate koliko teži ona kockica šećera? 0,25 grama. Pa meni su rekli 5 grama, evo pa, ako laže Google, lažem i ja. Mi obično jako rijetko koristimo šećer, tako da ne znam ono, stvarno koliko se ovoga ali iznosi. Evo, dečki iz kocke šećera, slatki su sami po sebi, čuli ste danas oko 9 sati, još uvijek stignete, imate nešto manje od sat vremena. A većina pučanstva poznaje vas po svadbama, svirate na svadbama, da, kako je to ove godine, kako ide, da li je recesija. Pa mislim da nije recesija, za to se uvijek nešto nađe, za to se uvijek izdvoji nešto, tako da još uvijek posla imamo dovoljno po svadbama, po raznim feštama, domjencima, tako da ono. Znači kriza nije utjecala na broj sklopljenih brakova, barem ovdje u Županiji? Pa barem ovdje nije. Evo, slobodno i vi pozovite ljude da večeras dođu. Evo, dođite, zabavite se uz Kocku šećera i Slavoniju bend večeras na centralnoj pozornici. Dana, piva! Evo, čuli smo dakle da recesija nije utjecala, očito je da je ljubav u zraku, sve gori, a gorilo je i u našoj županiji. Što i koliko saznajte u dnevniku koji nam slijedi. Lijep pozdrav, vidimo se nakon dnevnika.